U Argentini se 1892. dogodio zločin koji je zaprepastio cijelu zemlju. Dvoje djece gospođe Franciske Rojas ubio je nepoznati počinitelj. Na mjestu tragedije pronađen je krvav otisak ubojice koji je prvi put u povijesti poslužio u identificiranju zločinca. Iako je odmah optužen majčin ljubavnik, zahvaljujući jasnom dokazu, potvrđena je njegova nevinost. Otisak je pripadao suludoj majci nesretne djece. Za nov način otkrivanja zločinaca nazvanim daktiloskopija zaslužan je Hrvat Ivan Vučetić, koji je unatoč svjetskoj slavi umro siromašan kao crkveni miš na današnji dan 1925. godine. Otac daktiloskopija, time i moderne kriminalistike Ivan Vučetić, rodio se u Hvaru gdje je izučio bačvarski zanat. Trbuhom za kruhom kao 26-godišnjak emigrirao je u Argentinu. Nakon puno muka zaposlio se u središnjem uredu policije u La Plati. Nije bio zadovoljan takozvanim antropometrijskim pristupom u otkrivanju počinitelja zločina koji je krivca identificirao na osnovi mjerenja određenih dijelova tijela. Prvi je spoznao kako svaki čovjek u svijetu ima jedinstven otisak prsta, pa počinje izrađivati specijalne uređaje za uzimanje i pohranu otisaka. O tome je pisao knjige i članke, držao predavanja te neumorno putovao, želeći povezati policiju cijelog svijeta. U Kini su mu nudili velike novce da ostane, no on se žurio upoznati i druge sa svojim otkrićem. Ivana Vučetića su cijenili i osporavali. Prava spoznaja o vrijednosti njegova otkrića proširila se svijetom tek nakon njegove smrti. Naš Hvaranin ipak je dobio mnoge nagrade, razne institucije nose ime po njemu, a u 3 milijuna primjeraka posthumno je tiskana prigodna marka s njegovim likom. Nažalost, jedini novac koji Argentina izdvojila za tog velikog čovjeka bio onaj za troškove pokopa.